Dobrodošli u treću dimenziju Magic. Veliki pun mjesec u Jarcu donosi nam blagostanje i sreću. Neki snovi će se zaista i ostvariti 24. juna. Pun mjesec u Jarcu događa se u četvrtak 24. juna u 20 sati i 40 minuta. Očekuje nas odlična mjesečeva faza koja će uspjeti izbrisati, ispraviti i zaliječiti sve ono negativno što se dogodilo za vrijeme pomrčine sunca nakon 10. juna. Posebno se odnosi na rješavanje laži i obmana. Ovo je potpuno drugačiji pun mjesec i donosi sreću, optimizam i novo buđenje. Pun mjesec u Jarcu dešava se u četvrtak 24. juna. Biće u sekstilu sa Jupiterom, planetom sreće, obilje i blagostanja. Ovaj magičan spoj s lunarnom energijom čini da pun mjesec u junu bude simbol sreće, velikodušnosti i optimizma. Očekuje nas odlična mjesečeva faza koja će uspjeti izbrisati, ispraviti i zaliječiti sve ono negativno što se dogodilo za vrijeme pomrčine sunca nakon 10. juna. Posebno se odnosi na rješavanje laži i obmana. Pun mjesec će biti u znaku Jarca i čini jedan vrlo pozitivan aspekt. Čak i ako se pojave neki izazovi i problemi, s lakoćom ćemo ih uspjeti osloboditi se. Glavni fokus ove mjesečeve faze bit će na porodici, domu i odnosima. Moguće su napetosti, sukobi i krize, a lunarna energija nam daje emocionalnu snagu i pojačanu intuiciju kako bismo savladali sve prepreke i izazove. U ovom periodu očekuju vas nova prijateljstva s ljudima koji vam mogu pomoći i na emotivnom planu, ali i u karijeri. Na poslu vas očekuje napredak, samopromocija, a mnogi vaši planovi bit će na korak do ispunjenja. Ovo je također dobra mjesečeva faza za putovanje, obrazovanje i širenje vidika. Magijski obredi pod punim mjesecom praktikuju se od davnina. Prije nego što sami izvedete neke od njih, morate uspostaviti kontakt s vladarom noći. Dakle, kada ga vidite na nebu, gledajte u njega, ne treptući. Ako ne dobijate poriv da se sakrijete od svjetlosti, i ako vam se oči ne napune suzama, kontakt je uspostavljen. Ako pak osjetite da ste malaksali ili morate da skrenete pogled s mjeseca, odustanite od izvođenja rituala i sačekajte sljedeću priliku. Morate imati na umu da ne smijete ništa zahtijevati od mjeseca. Trebate ga moliti da vam ispuni želju i nipošto ne smijete zaboraviti da se zahvalite na svemu. Dobro je da suoči rituala istuširate hladnom vodom kako biste očistili ne samo tijelo, već i um. Tekst bajalice koju izgovarate trebali bi naučiti na pamet, kako biste razumjeli smisao izgovorenog i naravno morate vjerovati u magijsku moć mjeseca. Možete ga zamoliti da vam dovede ljubav u vaš život, da vas oslobodi bolesti ili da vam pomogne da povećate svoje bogatstvo. Ono što morate imati na umu jeste da nijedna vaša želja ili molba ne smije biti takva da može izazvati štetu nekom drugom. Ovo je jednostavan ali vrlo efikasan obred. Izvodi se tačno u ponoć pod punim mjesecom, a potrebni su vam samo olovka i list papira. Koncentrišite se i zapišite svoju želju na papir. Na primjer, ženim se ili idem na odmor. Ne smije biti detalja, dakle ne treba da napišete za koga se ženite, jer to univerzum zna. Zatim cjedilicu ostavite pored prozora, tako da je mjesečina obasjava. Ujutro je trebate skloniti na tamno mjesto, a uveče opet staviti pod prozor. To se radi 3 noći zaredom. Kada se želja ispuni, papir treba spaliti.
Ritual za udaju. Sačekajte ponoć i upalite dvije svijeće. One će simbolizovati vas i vašeg izabranika. Na listiću papira napišite svoju želju. Na primjer, ove godine ću upoznati divnog čovjeka i udat ću se za njega. Razrežite list napola i spalite polovine nad plamenom svijeća. Jedna se spaljuje nad plamenom jedne, druga nad plamenom druge svijeće. Potom lezite u krevet i odspavajte. Svijeće nek izgore do kraja. Tri svijeće za ljubav. Biće vam potreban čist list papira i tri svijeće. Svijeće stavite jedno do druge i upalite ih. Na listu papira napišite: mene voli, pa onda napišete ime osobe. Prilikom pisanja imena važno je da jasno zamislite lik voljene osobe. Tačno u ponoć papir treba spaliti plamenom središnje svijeće. Mora da izgori do kraja. Nakon toga pepeo treba prosuti napolju kako bi ga vjetar raznio. Za vrijeme posipanja pepela neophodno je da ponovite ono što je bilo napisano na papiru i da dodate: neka tako bude. I za sami kraj poklanjamo vam magnetni talisman. Za ovaj ritual treba će vam list papira, olovka, mali magnet, petla i dvije svijeće. Imajte na umu da svaka želja ima svoju boju, pa u skladu s tim treba birati petle i svijeće. Ako se molite za ljubav, trebala bi da bude crvena, dok za obrede u vezi sa novcem koristite zelene nijanse. Za ostale želje pogodni su žuti i bijeli tonovi. Na papir treba da zapišete svoju želju i stavite ga između zapaljenih svijeća. Zatvorenih očiju zamišljajte ono što želite, a onda izgovorite: kao što se mjesec snagom napunio, tako će i moja želja se ispuniti. Magnet zamotajte u papir s napisanom željom, vežite pertlom i nosite uza se kao amulet dok se želja ne ispuni. Treća dimenzija Magic. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!